Uz moju bih, dalje je bliže. Nakon nekoliko snježnih i tmurnih dana, ogrijalo nas je sunce, doduše zubato, ali dovoljno da se prvi dan vikenda iskoristi za aktivni odmor na sarajevskim planinama. Jedni su uživali na suncu, ispijajući najdraža pića, drugi skijali, a najmlađi vrijeme provodili u sankanju i pravljenju Snješka Bijelića. Kao i obično, mnogo je i onih koji su slobodan i lijep dan odlučili provesti šetajući. Trebević vraća titulu najposjećenijeg sarajevskog izletišta koji je imao. Nekadašnji simbol međuentitetskih linija danas odiše životom, dječjom grajom i ljubiteljima prirode. Brusu danas posjetile brojne Sarajlije. Neki su uživali u toplim napicima na suncu, drugi šetali. Bordanju i sankanju na ovoj BH planini uživali su jednako i djeca i odrasli. Ovdje danas mi je baš ekstra sa svojim bratom, onaj, se zabavljam, a spuštam se na ovom snowboardu. Ovo je u stvari snowboard za početnike. I vidi se. Tako da ekstra spuštat se na ovom, a jest da se možeš polomiti to dobro. Bude li nekad padova kod tebe? Bude i to puno padova i zna biti vrlo loših padova. Znam se skroz prvrnuti. Najviše na Trbević, pošto smo jako blizu Trbevića, tako da nam je najlakše doći na Trbević. Često dolazite ovdje? Da, veoma često, kad god imamo priliku. Pa sve više i više sadržaja ima za djecu, sve ljepše, mislim svaka čast. Mi uživamo, naša domaća planina, jel? Dobar dan, divno nam je, divno. Zaista je veće, kao što vidite, čač popodne, ovdje je puno. Mi smo došli oko 12, sve se svi vraćali, Trebević je oživio. Velika je posjeta i zoološkom vrtu s domaćim životinjama, karakterističnim za domaćinstvo ovog dijela zemlje. Koji su životinje vidiš? Cuku, bika, magarca, patke. Danas smo sa prijateljima i prvi put da vidimo da ovo nismo vidjeli do sada kad je otvoreno. Jako nam se sviđa, djeci pogotovo. Oni koji danas nisu bili u prilici posjetiti planinu, to mogu učiniti sutra, jer se prema prognozama meteorologa očekuje sunčano vrijeme s proljetnih 13 stepeni.